Slavica Lemajić od jutros je i službeno kandidatkinja za gradonačelnicu Slavonskoga Broda. Na tom putu prateju dvije zamjenice, Karmen Dizdar Grgurević i Anica Radman. Predale su i listu od 25 kandidata za gradsko vijeće. Kako kaže, profil budućih vijećnika vrlo je raznolik. Od ekonomista, informatičara i društvenjaka sve do kriminalista. Mi smo spremni, spremni smo i sa znanjem i sa stručnošću i sa voljom i sa entuzijazmom. Dakle, vrlo smo ozbiljni jer grad Slavonski Brod, ovo je ogromna odgovornost. Dakle, funkcija gradonačelnika i gradskog vijeća je stvarno zaista jedna ogromna odgovornost, jer o toj odgovornosti i radu gradonačelnika i gradskog vijeća ovisi život, dakle, građana u gradu Slavonskom Brodu. Do sad ju je podržalo, ističe, u istinu puno Brođana. Morali smo prikupiti minimalno 600 potpisa uopće za kandidaturu za gradsko vijeće. Mi smo prikupili 995 potpisa, dakle, imamo i viška, što nam je drago. A što se tiče kandidature za gradonačelnicu, tu je bilo potrebno prikupiti 900 potpisa, mi smo prikupili 1101 potpis. Zato se i zahvaljuje brojnim volonterima koji su ih skupljali do današnjega dana. Ja bi se samo htjela iskreno zahvaliti svim ljudima koji su nam dali svoj potpis i vjerujem da će nam dati svoj glas u ime podrške onome što smo mi u ovo vrijeme i do sada napravili, i našim volonterima koji su stvarno svesrdno ovih dva tjedna odradili jedan teški posao. No ona još teže smatraju, tek je pred njima. U političku borbu za gradsku fotelju, ističu, ulaze spremne. Službena medijska kampanja za lokalne izbore počinje u nedjelju 7. svibnja, dok će građani konačnu odluku donijeti dva tjedna kasnije.